prolazim, znači danas ćemo probati 7 Days to the Sun. Inače ljudi, našao sam sve moguće, ajmo reći, 7 Days baš kao okuse. Ne kao srstom ono malina, višnja šta više ima, jedno čokolada, ali kao jedno vidimo, ovaj tu, čokoladni s keksima, ovaj sa lješnicima, sve klasiki, i ovaj dabal. I našao sam ovaj novi tu još i nisam probao, to je ovaj Oreo, kao s punjenjem od Orea i Oreo keksima. Prvo ću probati ovaj klasiki, jer taj jedino znam tako je. Mislim, ne znam, zaboravio sam, nisam ni jeo. Možda se neće otvoriti. Mislim, ovo će ovdje. Hvalite propakivanje. Mirni se već u sedi. Kuj, sklad da ima čarži opis. Klasično, ima ovaj. Ovo je tvrđi, vesni se ovaj kao. Kao, pet mi tepsi. Ovo je, ješa kao ovaj krema, ovo. Ovo kao, nula se nešto. I zato. Dobar je ovaj kao. Ima je dobro. Tu mi je prosim se vidjeti sve čisto. Dobro, kao niš nema u ovom, ali. A ima, ima. Nešto ti mi se ne bila, znaš što mi ima nije nije. Ali ovaj plavi još nisam pravo, moram se sam pravo. Sada punjeno Oreo ovim kao onim bijelim, jel? I keksima Oreo. Da pravo. Nema, nema. Hvala ljudi, to je bijelo i Oreo lakše. Bijelo treba Oreo česa i Oreo mrljeni. Ali pa ljudi. Imaš vidjeti da vrde prvo mjesto. Drugo mjesto je... ovaj. Treće mjesto je... keks. I četvrto je ipak ovaj klasičan. Da nema dabla, onda bi bio ovaj... Oreo prvi. Ali u biti... da, 70 duplije. Meni je pustiti sad da mi je on... pomjenit, Oreo je drugi. Ali eto, ba sam u prvi put sad probio Oreo. Jer ne vječu što ti izvadim, ti već. Da tu zize. U biti,
Ne znao bih. Mislim, ja ću post... ostatne. Vidimo sljedeći video, sljedeći pozdrav i...